Hello everyone, welcome to the Casper Show. Listen to the story, vocal harmony. Listen to the story, vocal harmony. Listen to the story, vocal harmony. Uvodna pjesma je u skladu s temom koja slijedi. Dakle, govorit ću o vokalnom efektu koji se nalazi u Yamahinim aranžerima. Zove se Vocal Harmony i kao što ste mogli čuti, on kreira prateće vokale koji pjevaju uz osnovni glas. Kraći naziv je VH2, a ovaj broj označava nadograđenu drugu varijantu vokalista koja se pojavila 2010. godine sa izlaskom Tyrusa 4. Ista ta verzija je aktualna i danas, pa je VH2 ugrađen u Tyrus 5, PSR S i SX seriju i u Genosa. Dakle, kod svih ovih modela postoje iste funkcije, jedino je sučelje nešto drugačije. Ovo je prvi video u nizu u kojem ću objasniti osnovne stvari koje biste trebali znati ako želite koristiti VH2. Prije svega, ako mikrofon nije pravilno podešen, vokalist neće proraditi kako treba. Ali morate znati da nema univerzalnih postavki jer svatko od nas ima drugačiji način pjevanja, drugu vrstu mikrofona i općenito želi drugačije prateće vokale. Pa krenimo u akciju. Mikrofon se spaja u kombinirani priključak sa stražnje strane. Možemo koristiti i TS konektor, to jest običnu bananu, ali mnogo je bolja opcija koristiti XLR konektor. To je balansirana veza gdje su smetnje svedene na minimum. Ako koristite kondenzatorski tip mikrofona, trebate uključiti Phantom Power. Ako koristite dinamički mikrofon, onda ovaj preklopnik treba postaviti u poziciju off. Do sučelja mikrofona možemo doći preko glavnog izbornika, međutim, meni je mnogo praktičnije kada koristim tipku Direct Access. Otvara se sučelje na kojem primjećujete volumen mikrofona, dakle, sa njim pojačavamo glasnoću. No prije nego što krenem opisivati ove postavke, potrebno je postaviti gain. Većina ljudi pogrešno shvaća namjenu ovog potenciometra i koristi ga za pojačavanje mikrofona. Kao što sam malo prije rekao, mikrofon pojačavamo sa volumenom, a kod Genosa taj volumen možemo dodati i na potenciometar sa strane. O tome ću govoriti malo kasnije. Vratimo se na gain. Pravilno postavljanje gaina je veoma važna stvar i ono što s njime u stvari radimo jest podešavanje ulaznog nivoa signala. Kako se to radi? Potrebno je govoriti ili pjevati u mikrofon, onom glasnoćom kao da smo na nastupu, i potenciometar okretati sa lijeva lagano na desno. Treba pratiti ledicu koja se nalazi iznad, isto tako i vumetar koji se nalazi na panelu. Onog trenutka kada zasvijetli crvena LED dioda, moramo zaustaviti potenciometar. Vumetar treba ulaziti u narančasto područje i tada se gain nalazi u dobroj poziciji. Evo, pogledajte kako se to radi. 1, 2, test, check. 1, 2, 3, test. 1, 2, 3, test, check. 1, 2, 3, test. Test, check. 1, 2, 3, welcome to the Casper Show. 1, 2, 3, test. Evo, ovo je dobro postavljen gain, ali tijekom izvođenja treba pratiti ledicu i ako stalno gori crveno, potrebno je dodatno korigirati poziciju potenciometra. A sada pogledajmo kako izgleda sučelja za podešavanje mikrofona. Kao što sam rekao malo prije, ovdje imamo volumen i nalazim se u govornom modalitetu rada. Ono što je dobro i što je Yamaha odlično riješila je da možemo uvijek preći u vokalni način rada. Evo, kao što čujete, sada se nalazi i efekt na mom glasu. Sučelje je poprilično slično, međutim možemo imati jedno podešavanje za vokalni modalitet rada
a drugo podešavanje za govorni modalitet rada. To je odlično riješeno, a pogotovo je praktično kada se nalazimo u live situaciji na bini. Izmjene modaliteta možemo raditi na panelu, ali isto tako i sa gumbima sa lijeve strane. Kada je talk uključen, kada je crvene boje, tada se nalazimo u govornom načinu rada, a kada ga isključimo, automatski smo prešli u vokalni način rada. Kada je crveno vocal harmony, aktivirani su prateći vokali i čim zasviram, oni će pjevati uz mene. Welcome to the Casper Show. Ako ugasimo vocal harmony, onda pratećih vokala nema. Welcome to the Casper Show. Na ekranu imamo postavke za mikrofon. Prije nego što počnemo objašnjavati, ugasit ću efekat na svom glasu, jer me to jako smeta. Dakle, imamo equalizer, nose gate kompresor i u donjem dijelu se nalaze generalne postavke za vokalist. Objasnit ću kako podešavamo equalizer, ali prije toga ću ugasiti kompresor i nose gate, a nakon toga odlazim do miksera i ugasit ću, stavit ću glavni equalizer na flat postavke. Zašto? Zato što on utječe na sve ono što izlazi van, pa evo, čujete tako da utječe i na moj glas. Zato ću postavke master equalizera staviti na flat. Više o ovom alatu sam govorio u jednom mom videu, a link prema njemu se upravo pojavio u gornjem desnom uglu. Vratimo se nazad na podešavanje equalizera mikrofona. Kao što vidite imamo 3 područja, duboki, srednji i visoki, i za svako područje imamo 2 karakteristike. Prva je karakteristika frekvencija, a druga količina. Naravno, ako je količina na 0, frekvencija neće uopće utjecati na naš glas. Međutim, ako količinu podignemo, tada ćete čuti da je 355 Hz u mom glasu predozirano, znači plus 12 decibela. Na ovaj način ja mogu tražiti još onu dodatnu frekvenciju koja mi smeta i znam iz iskustva da je to nekakvih 900 Hz. Sada ću tih 900 Hz malo vratiti nazad. Duboko područje ću iskoristiti za rezanje dubokih frekvencija, s obzirom nemamo low cut, odabrao sam 100 Hz i oduzeo sam poprilično, znači minus 5 decibela, što znači da ću skinuti svu muljavinu iz mog vokala i tako će glas biti čišći i bolji. Evo, za vokal ovdje imam 5 kHz, ali mogu to postaviti recimo sa laganim izdignućem, čujete kako 6 zvuči, isto tako kada ga nema. Stavit ću 8 kHz na plus 1 decibel. Ako ovdje pretjeramo, onda ćemo imati izražene sibilante. Pogotovo u onom trenutku ako nam i na efektu su izraženi ti visoki. Kao što čujete, možda ih ima malo previše, pa ću se vratiti nazad i ovaj ću visoki spektar još malo korigirati na 5 kHz. Isto ovo podešavanja možemo raditi i na govornom načinu rada. Kao što vidite, ovdje sam izdignuo malo srednje, tako da bi mi glas bio jasniji. Isto sam napravio low cut da bi izbjegao PBP, one vokale koji probijaju. Evo, kao što čujete, bez obzira što imam pop filter, vjerojatno čujete zašto sam skinuo sve ispod 140 Hz. Ovdje imam uključen nose gate i kompresor. To podešavanje ću objasniti u jednom drugom videu, a vi možete i prepisati moje vrijednosti, pogotovo sa ovog govornog modaliteta, jer se radi o nekakvim uobičajenim postavkama. U donjem dijelu govornog modaliteta imamo panoramu, reverb i chorus, naravno panorama je na centru, reverb i chorus je skinut. Ovdje se nalazi jedan vrlo praktičan parametar, level reduction, koji u stvari određuje koliko ćemo smanjiti glasnoću cjelokupne klavijature u onom trenutku kada uđemo u talk mod rada.
Pa evo jedan praktičan primjer. Kada se nalazim u talk načinu rada, klavijatura je stišana. Čim krenem pjevat, automatski se diže sve skupa. Naravno, dobio sam i vokalni mod rada, dobio sam efekat. Međutim, kada želim najaviti ples mladenaca i kada želim nešto reći na mikrofon, prelazim u talk način rada, sve skupa se stišava i moj glas dolazi do izražaja. Ipak ova vrijednost od 11 je malo pretjerana, pa ću vratiti na 3. Primijetili ste, ona ne utječe na moj glas. U tome i jest poanta. Moj glas uvijek ostane na istom levelu, onako kako je podešen volumen, a klavijatura se stišava u ovisnosti koliko nam treba. Kod mene je to 3 decibela, mislim to je sasvim dovoljno da moj lijepi glasić dođe do izražaja. I evo ga, ove postavke možemo pohraniti u memoriju i uvijek ih pozovemo kada nam trebaju. Stisnemo save i ja uvijek promijenim ime, Road 2, možemo to staviti kao video 1. I postavke su uvijek pod rukom kada nam trebaju. I to bi bilo sve za ovo javljanje. U sljedećem videu ću objasniti kako se može koristiti Vocal Harmony efekt. Ovdje ima dosta toga i vjerujem da će vas ta tema posebno interesirati. Zato predlažem da se pretplatite na moj kanal, da stisnete koji like, može i onaj jedan dislike i slobodno komentirajte, pitajte ako vam nešto nije jasno. Za sada toliko, hvala vam na gledanju i do idućeg videa primite pozdrav od Kaspera.